država radi po principu povuci potegni kada je riječ o reformi strukovnog obrazovanja. Djeca su u školama, rade po novom programu, a iduće bi godine trebali kod poslodavaca. No još nisu doneseni propisi kojima se regulira zapošljavanje učenika. Ovi kozmetičari u prvom razredu uče u školi, a u drugom će raditi kod poslodavca. U drugoj godini ćemo biti puno spremni i možda ćemo bolje moći zadiviti poslodavca koji će nas možda i duže htjeti zadržati. No poslodavci ne znaju na temelju kakvih će ugovora zapošljavati učenike. Ako se sklapa ugovor o radu, makar na određeno vrijeme, kako se to može iščitati iz sadašnjih dokumenata i planova, onda je to ugovor puno skuplji jer vi imate minimalnu plaću, imate sve doprinose koje na to treba platiti, pa je pitanje koliko će se poslodavaca na takav ugovor na posljedku i odlučiti. Učenici sada odrađuju praksu preko ugovora o naukovanju. Država plaća doprinose, a učenicima poslodavac isplaćuje naknadu. Moguća izmjena pravila brine i obrtnike. Čujemo u javnosti kako često puta poslodavci ne isplaćuju čak ni taj dio naknade, a kako će onda isplaćivati recimo i doprinose na plaću, isplaće isplaćivati učeniku koji će biti u stvari što? Učenik, radnik, na koji način je to zamišljeno? Ministrica tek osmišljava. Još imamo nekih 7, 8, 9 mjeseci do početka naukovanja i u tom trenutku će znači svi uvjeti biti poznati. Treba regulirati i mentore i njihove kompetencije. O tome se ništa ne zna. Hrvatska obrtnička komora bila je u radnoj skupini, imali smo predstavnike, ali od veljače mjeseca jednostavno potiho smo izbačeni. Sindikat očekuje poboljšanje kvalitete prakse. Jer i do sad, a vjerujemo i ostat će, najveći problem biti ne da ti učenici budu dovoljan broj sati na praksi, nego što oni na toj praksi rade. Dodajmo još i da stručno usavršavanje svih uključenih vodi Agencija za strukovno obrazovanje, a to je jedna od agencija koje je vlada odlučila ukinuti iduće godine, usred reforme.